Otvarajući programsku konvenciju općinske organizacije SDP-a, Gračanica predsjednik Nusret Helić je istakao da su građani općine Gračanica u SDP-u uvijek prepoznavali najjaču stranku za gračanički put naprijed. Potpredsjednik SDP-a općine Gračanica Nihad Krajinović je izložio programske ciljeve SDP-a naglasivši da je sve podređeno interesu građana i ravnomjernom razvoju općine Gračanica. Na izbornoj konvenciji SDP-a u Gračanici obratio se i član glavnog odbora Mujo Hasić koji je kazao da je SDP trenutno na višim nivoima vlasti jedina istinska opozicija i jedina stranka koja je mogla, a nije blokirala formiranje vlasti. Potpredsjednik SDP-a BiH Zukan Helez je istakao da sve ankete ukazuju da građani vraćaju povjerenje u SDP. SDP je trenutno jedina stranka koja istinski radi na zaštiti interesa građana i jačanju kapaciteta BiH, istakao je Zukan Helez.